Srdačan pozdrav, drage gledatelji, na početku novog izdanja emisije Mozaik Podravine i Prigorja. Školska godina u Koprivničko-križevačkoj županiji već je tradicionalno završila podjelom nagrada najuspješnijim učenicima na državnim natjecanjima. Ova dvorana svake je godine pretjesna za vas. Vi ste najbolji od najboljih u našoj županiji. Ovim je riječima Koprivničko-križevački dožupan Ratimir Ljubić pozdravio najuspješnije sudionike državnih natjecanja iz Podravine i Prigorja. Među njima je i 13-godišnja plesačica, učenica umjetničke škole Fortunat Pintarić, Ida Geto. Išla sam na regionalno i osvojila sam prvu nagradu i bila sam na državnom i osvojila sam drugu nagradu. Bilo je tu i uspona i padova, ali ipak uvijek je tu podrška profesorice i prijatelja, pa uvijek uspiješ. Na jednom mjestu tako su se okupili mladi perspektivni umjetnici, prirodnjaci, društvenjaci, sportaši, tehničari i znanstvenici. Na državnom natjecanju mladih tehničara iz područja automatike ove je godine sudjelovao Mihael Žagar iz Križevaca. Njegova pametna kuća osvojila je drugo mjesto. Imala je znači jedan ultrazvučni senzor, ova mjeri znači udaljenost između nečega, pa onda ako je bio u kući, imala je dva načina rada, automatski i ručni. Automatski rad, radila je vanje rasvjeta, unutarnja rasvjeta, imala je termometar koji je znači, mjerio temperaturu u kući. Ako je bilo prehladno, uključila bi se grijalica, ako je bilo prevruće klima. Onda taj senzor znači, u kući je, ako je lopov unutra, onda da se uključi alarm i to. I bila je garaža koja se automatski otvarala i zatvarala. Ove je godine 16 učenika iz Koprivničko-križevačke županije na državnim natjecanjima osvojilo prvo mjesto, 15 drugo, 19 treće. U ekipnoj konkurenciji prvo je mjesto osvojilo 4 ekipa, drugo i treće po 3 ekipe, dok je nagrađenih mentora bilo 40. Svima njima čestitke i prigodne nagrade uručili su župan Darko Koren, njegov zamjenik Ratimir Ljubić i viša savjetnica za kapitalne projekte u školstvu Ana Mušlek. Ovo je već tradicija da svaku školsku godinu završimo prijemom za učenike koji su u tijeku te godine ostvarili rezultate na državnim i raznim drugim natjecanjima. Ukupno smo izdvojili za tu namjenu 130.000 kuna kao evo jedan mali znak pažnje i evo čestitke svima onima koji su danas ovdje. Županija je sa 187.000 kuna financirala i troškove organizacije županijske razine natjecanja, što uključuje prehranu i prijevoz učenika, naknade članovima povjerenstva, priznanja i medalje. Održano je tako 26 županijskih natjecanja te 12 u sportskim disciplinama. Na njima je sudjelovao 1921 učenik i 470 mentora. Svaka županija, osim raznih drugih uspjeha u gospodarstvu, u sportu, u nekakvim drugim disciplinama. Mislim da je važnost u tome da mladi pokažu sve ono što znaju. Dakle, oni su usput i određena, rekao bih, određeni predstavnici ove županije diljem Lijepe naše na raznim natjecanjima i evo i to je još jedan dodatak ovoj lijepoj priči. Dobivena nagrada ovim je vrijednim učenicima poticaj za daljnji rad. Kako su i sami rekli, potvrda je to da netko cijeni ono što rade. Znači mi dosta, mislim sve nagrade su lijepe i volimo nagrade i poklone naravno, ali najbolja nagrada je zapravo da vidiš koliko si ti uspio. Jel ti to onda je poticaj za daljnji rad? Da, naravno da ću ovoga još nastaviti plesati i čak mislim ići u srednju plesnu, ali još ne znam, možda se nešto promijeni. Osim nagrađivanja izvrsnih učenika, županija je u protekle 4 godine u sektor školstva uložila 50 milijuna kuna. Više od 60% izvornog proračuna odlazi u ovo područje. A kako se moglo vidjeti na podjeli nagrada, učenici svoje županije vraćaju na najbolji mogući način, nizom nagrada na državnim i međunarodnim natjecanjima. Nakon uspješno provedenog projekta Prilika za sve, Koprivničko-križevačka županija i iduće će školske godine osigurati pomoćnike u nastavi za učenike s teškoćama u razvoju.
Projektom Prilika za sve dva, Koprivničko-križevačka županija u prošloj školskoj godini osigurala 37 pomoćnika u nastavi za 50 učenika s teškoćama u razvoju. Partneri na projektu bili su 16 osnovnih i 6 srednjih škola te Pora razvojna agencija Podravine i Prigorja. Vrijednost projekta bila je više od 2 milijuna kuna, a 95% sufinancirano je iz Europskog socijalnog fonda. Ti učenici koji imaju pomoćnike ne bi mogli redovno pohađati nastavu i ne bi mogli završiti normalno školsku godinu da nema tih pomoćnika. Mi imamo djecu sa različitim hendikepima, od slijepe djece, cerebralne paralize, invalida, intelektualnih teškoća, hiperaktivnosti, i ta djeca zbilja trebaju pomoćnike i pomoćnici im pomažu da mogu redovito pohađati nastavu, da mogu biti ravnopravni u nastavi i da mogu normalno sve svoje obaveze izvršavati u školi. I u idućoj školskoj godini učenici kojima je to potrebno dobit će svoje pomoćnike. Županija će se prijaviti na novi natječaj Europskog socijalnog fonda kako bi osigurala 40 pomoćnika. Od ove godine, znači, radi se natječaj na 4 godine i naša županija na neki način je aplicirana sa 10 milijuna kuna i računamo da bi u tih 4 godine mogli riješiti sve pomoćnike u nastavi. Znači, to je novost da ne moramo svake godine se ponovo javljati na projekt, nego da obezbedimo se financiranje za sljedeće 4 godine. S tim da pomoćnici bi se svake godine zapošljavali od 1.9. do 31.6. i normalno sljedeće godine za one koji trebaju, ona djeca koja izlaze iz školskog sustava gube pomoćnike, a nova koja dolaze dobivaju pomoćnike. Prošle godine Koprivničko-križevačka županija je preko humanitarne udruge Obrtničke škole Šegrtsko srce osigurala dodatnih 7 pomoćnika u nastavi. Naime, natječaj nije predvidio pomoćnike za učenike koji su iz 8. razreda prelazili u 1. razred srednje škole. Za tu je namjenu županija osigurala dodatnih 500.000 kuna. Županijsko vodstvo ukazalo je mjerodavnim institucijama na ovaj problem. Mi smo i te učenike uzeli u obzir, da li će oni proći na natječaj ili neće, to ne znamo, ali ako neće, opet ćemo preko udruge riješiti i županija će svojim sredstvima pomoći, tako da sva djeca imaju pomoćnike. Prijava za pomoćnike u nastavi ove se godine podnosi u dvije faze. Prva je do 30. lipnja, kada će županija prijaviti učenike i svu dokumentaciju koja se na njih odnosi, dok se u drugoj fazi do 21. srpnja prijavljuje projektni prijedlog u kojem će županija biti nositelj projekta u suradnji sa školama, partnerima i Porom. Započeli su radovi na dogradnji i rekonstrukciji područne škole u Peterancu. Investicija je to koja će omogućiti učenicima da od jeseni pohađaju nastavu u jednoj smjeni. Ciklus ulaganja u školstvo Koprivničko-križevačka županija nastavila je u općini Peteranec. Tamo su započeli 2,3 milijuna kuna vrijedni radovi na dogradnji i rekonstrukciji područne škole Fran Galović, koja je u sastavu osnovne škole u Drnju. 750 tisuća kuna za radove je izdvojila općina Peteranec, a preostali iznos osigurala je županija iz svog proračuna. Predviđa izgradnju, odnosno dogradnju dvije učionice, prostore kuhinje i sanitarnih čvorova. Konačni cilj je jednosmjenska nastava koja će biti omogućena dogradnjom tih prostora. Drugi cilj je, dakle, svrstavanje cjelokupnog objekta u B energetski razred. Investicija obuhvaća i novi priključak na javnu vodovodnu mrežu s novim hidrantskim vodovodom te unutarnjim i vanjskim razvodom sanitarne i oborinske kanalizacije. Obnovit će se i električne instalacije te instalacije slabe struje, vatrodojavne i gromobranske instalacije. Zgrada je izgrađena 1975. godine. Škola, kao što vidite i sami, je bila zapravo u dosta lošem stanju, trošna je, i kroz godine se jako malo ulagalo u nju. Bili su samo tekoće poslovi održavanja. Zbog toga smo mi bili izuzetno uporni u tome da se krene sa izgradnjom, odnosno nadogradnjom škole. Osnovni problem je bio i to da smo imali kotlovnicu i kuhinju praktički u jednom prostoru, a i sanitarni čvorovi nisu odgovarali uopće uvjetima koji su danas u ovo vrijeme potrebni. Koprivničko-križevačka županija u državnom je vrhu po ulaganju u školstvo. U ovu se investiciju krenulo zbog nedostatka prostornih kapaciteta u školi koju trenutno pohađa 63 učenika u 4 razredna odjela. Jedan od razloga, osim naravno procjene struke o prioritetima ulaganja u ovaj prostor, je i pozitivan demografski trend. Dakle, ovdje ima sve više i više učenika, tako da smo, evo, se vodili i tom
činjenicom i kriterijom kad smo se odlučili pokrenuti ovu investiciju. Za vrijeme trajanja radova nastava se odvija u popodnevnoj smjeni u matičnoj školi u Drnju. Radovi će biti završeni 11. kolovoza, a u nove će školske prostorije učenici useliti prvog dana iduće školske godine. Koprivničko-križevačka županija i ove godine financira programe i projekte udruga iz područja gospodarstva, poljoprivrede i ruralnog razvoja. Ugovori s korisnicima potpisani su u prostorijama županijske uprave. Potpisivanjem ugovora sa županom Darkom Korenom na temelju provedenog javnog natječaja 30 udruga koje se bave gospodarstvom, poljoprivredom i ruralnim razvojem dobilo je sredstva za provedbu ukupno 46 programa i projekata. Za tekuću godinu u županijskom je proračunu za ovu svrhu osiguran iznos od 400.000 kuna, a ove se potpore dodjeljuju od 2004. godine. Ostaje smisao ovih programa uvijek isti, a to je potpora i udrugama i njihovim programima. Mi u tih nekakvih 10 godina, gotovo 2 milijuna kuna smo tih malih potpora izdvojili za rad udruga koje djeluju u području gospodarstva, poljoprivrede i ruralnog razvoja. Odobreni projekti su šaroliki, a zajednički im je glavni cilj koji je usmjeren na promicanje i razvoj znanosti, obrazovanja i cjeloživotnog učenja, promicanje održivog razvoja i povećanje turističke ponude te promicanje volonterstva. Županijskoj udruzi Orača odobren je najveći iznos od ukupno 60.000 kuna za tri projekta, nadogradnju pluga, županijsko i državno natjecanje te edukaciju u Keniji. Utrošit će se na odlazak našeg natjecatelja, na sufinanciranje odlaska, na stručnu ekskurziju, odnosno natjecanje našeg predstavnika na svjetskom oračkom natjecanju u Keniji. I prošle godine je županija isto tako pomogla odlazak tog natjecatelja i njegove ekipe podrške u Englesku, gdje je također predstavljao našu županiju, odnosno čitavu Republiku Hrvatsku na svjetskom natjecanju u oranju u Engleskoj, a osim toga Županija Koprivničko-Križevačka pomogla je i pri nabavci natjecateljskog pluga. I dok udruga Orača, jedna od najstarijih takvih udruga u Hrvatskoj, županijske potpore koristi već duže niz godina, žene iz Starigrada, čija udruga postoji od 1983. godine, prvi su put ostvarile potporu iz ovog javnog natječaja. Dobivenih 2000 kuna pomoći će u njihovom projektu očuvanja starih sorta jabuka. Predviđamo edukativni izlet, surađivamo s Agronomskim fakultetom iz Zagreba, s Visokom školom poljoprivrednom iz Križevaca. Naš suradnik dugogodišnji je doktor Zdravko Matotan. Radimo na očuvanju starinskih sorata jabuka koje su već zaboravljene, kojih nema na ovim našim podravsko-bilogorskim obroncima. Župan Koren ovom je prigodom zahvalio svim udrugama na dosadašnjoj suradnji. Hvala vam svima na toj dosadašnjoj suradnji. Hvala vam što mnoge programe koje županija organizira, prije svega nastupe na sajmovima ili organizira naše sajmove, što ih vi na neki način oplemenjujete svojim sadržajima. Županija je odobrila i sredstva za organizaciju raznih manifestacija, što će dati dodatni poticaj radu ovih udruga. Rad stanice HGSS-a u Koprivnici i ove godine financijski popratila Koprivničko-križevačka županija. Potpisivanjem sporazuma o financiranju redovne djelatnosti stanice, Koprivničko-križevačka županija rad Hrvatske gorske službe spašavanja podržala je s 20.000 kuna. Stanica je time preuzela obvezu organiziranja, unapređenja i obavljanja djelatnosti spašavanja ljudskih života na nepristupačnim područjima, kao i u drugim izvanrednim okolnostima na području županije. Ja znam da sve ono što je vama potrebno za djelovanje naravno proizvodi određene troškove i nije lako zapravo u tom nekakvom smislu zatvoriti tu kompletnu
dakle, financijsku konstrukciju, ali evo, to je jedan naš doprinos činjenici da zaista smatramo da je ta služba ovdje potrebna. Nakon što se odvojila od Bjelovarske, stanica HGSS-a u Podravini i Prigorju osnovana je u srpnju prošle godine, a obuhvaća područje čitave županije. Trenutno broj 14 članova. I dalje smo, znači, u formiranju stanice, i dalje smo u nabavki opreme koja nam je preko potrebna za naše djelovanje. Znate sami da oprava poprilično skupa, te zato zahtijeva određena financijska sredstva. Svi članovi su nam i dalje na educiranjima razno raznim, i dalje se usavršavamo jer želimo biti u tom našem djelovanju, da budemo što bolji, što spremniji, što možemo brže djelovati, naravno da dobrobit svih građana naše županije. Svoju su spremnost i uvježbanost pokazali prije 2 mjeseca u velikoj potražnoj akciji u Križevcima, u koju su se uključile i druge operativne snage s gradskog područja, ali i mještani. Sudjelovalo je ukupno 180 ljudi. Koja je trajala 5 dana, u kojoj je bilo uključeno, znači, sve snage praktički iz cijele Republike Hrvatske smo zvali pomoć. Je bila dosta kompleksna akcija, nažalost završila je tragično. To je, recimo, to je nekakva zadnja akcija koju smo imali, koja je stvarno bila jedna veća akcija, potrebna akcija na području Republike Hrvatske. Znači, nije samo u našoj regiji, nego čak mislim druga najveća akcija u Hrvatskoj bila to. Rad ove male, ali vrlo efektivne stanice, čiji članovi sudjeluju i u akcijama diljem Hrvatske, pohvalio je i župan Koren. Hrvatska gorska služba spašavanja je na ovaj način organizirana ovdje da u sustavu naših takozvanih žurnih službi zauzima zaista jedno izuzetno značajno mjesto, i po tom pitanju u tom smislu, dakle, mi naravno izražavamo zadovoljstvo i vašom, dakle, ulogom, sudjelovanjem, našim odnosom. Ono što nedostaje koprivničkim HGSS-ovcima je adekvatan prostor u kojem će držati svu opremu, vozila i plovila. Nadaju se da će to biti u prostoru bivše vojarne i da će u tome imati potporu svoje županije. Početkom svibnja u prostorijama županijske uprave održan je prijem za predstavnike županijske vatrogasne zajednice i javnih vatrogasnih postrojbi. Već tradicionalno početkom svibnja, podravsko-prigorski župan Darko Koren sa svojim zamjenicima i suradnicima organizirao je susret s predstavnicima županijske vatrogasne zajednice i javnih vatrogasnih postrojbi. Uz čestitke za njihov dan, blagdan Svetog Florijana, župan je vatrogascima zahvalio na predanom radu i doprinosu, naglasivši da je vatrogastvo jedan od temelja cjelokupnog društvenog života u županiji. Naravno da sustav vatrogastva možemo sagledavati kroz 2 aspekta. Jedan je onaj operativni. Uz taj operativni segment, po nama, je najmanje toliko važan ovaj društveni, gdje zaista vatrogastvo kao jedan sociološki fenomen Hrvatske općenita, a posebice ovog prostora, a posebice ove županije, ima zaista svoju važnu ulogu. Komunikacija i odnos županije s vatrogascima na visokoj su razini, što se može vidjeti i iz proračunskog financijskog praćenja vatrogasnog sustava. Župan je dodao da su posljednjih nekoliko godina 2 izvanredne situacije u kojima su vatrogasci bili stožerne snage pokazale koliko je opravdano ulagati u taj sustav. Jedna je bila velike poplave prije 3 godine, mislim, kada je prvenstveno zahvaljujući tom sustavu vatrogastva, naravno i uz ostale sve takozvane žurne službe, ali prvenstveno zbog organiziranosti vatrogasnog sustava su izbjegnute mnoge materijalne štete. Drugi, dakle, period ili moment je bila migrantska kriza, gdje je kroz prostor Koprivničko-križevačke županije prošlo toliki broj migranata koliko županija ima stanovnika, čak i nešto malo više. Ono što moram istaći je to da smo mi kao vatrogasna zajednica županije izuzetno zadovoljni sa vašim odnosom kao županije prema nama, našoj vatrogasnoj zajednici Koprivničko-križevačke županije. U ovih zadnjih 4 godine mi nismo osjetili bilo kakvih problema što se tiče financiranja vatrogastva. Kada mi gledamo koliko mi sredstava iz županijskog proračuna naše vatrogasne zajednice usmjeravamo na teren našim dobrovoljnim vatrogasnim društvima, onda se taj način iznos kreće do 50 i više od 50%.
U županiji su ponosni na podatak da je njihova županija najvatrogasnija u Hrvatskoj, odnosno ima najveći broj dobrovoljnih vatrogasaca u odnosu na broj stanovnika. Naša županija ima 137 dobrovoljnih vatrogasnih društava koje su udružene u 24 vatrogasne zajednice sa ukupno nekih 9.500 članova, od čega je 6.580 osposobljeni članova za različita vatrogasna zvanja. Svake godine nam se pridruži u našu strukturu vatrogastva otprilike 300-350 mladih, znači djece i mladeži, uzrasta negdje do 12 godina. U prva tri mjeseca na području županije zabilježen je povećani broj požara, 45 otvorenog prostora te 39 požara dimnjaka i peći. Tome treba dodati i 13 požara stambenih objekata te 12 požara gospodarskih objekata. Vatrogasci su najavili i natjecanje mladeži Hrvatske i Slovenije koje će biti održano 20. svibnja u Koprivnici, a dan kasnije u Miklinovcu će biti održan kup natjecanja Hrvatske vatrogasne zajednice. U okviru natječaja iz Saveza Alpe i Jadran prijaviteljima iz područja Podravine i Prigorja odobreno je novih 10.500 eura za 6 projekata. Koliko to znači udrugama provjerili smo kod Koprivničkih Latica. Jednomjesečno u zajedničke prostorije Centra za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju Podravsko sunce dolazi stručni tim iz Poliklinike za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju Milena Stojčević-Polovina u Zagrebu. Liječnik, specijalist, fizijatar, viši fizioterapeut i edukator, rehabilitator. Ova je ustanova usko specijalizirana za rad s djecom. Kompleksnu fizikalnu i medicinsku terapiju rade s najmlađim članovima udruge za pomoć osobama s intelektualnim teškoćama Latice. Ovdje smo došli u situaciju kad mi zapravo imamo djecu koja su već za pojam najboljeg tajminga rehabilitacije velika. I ovdje jedan od prvih ciljeva je zapravo da se posloži rehabilitacijski program koji će omogućiti da se funkcijski olakša život kako roditeljima, tako i djeci. Ključne promjene u rehabilitaciji događaju se upravo u najranijoj životnoj dobi. Trenutno je 15 klatica uključeno u program koji je prilagođen individualnim potrebama svakog djeteta. Jako puno djece iz Koprivničko-križevačke županije nam dolazi na terapiju u Zagreb i onda na inicijativu predsjednice udruge Latica zapravo smo dogovorili jedan vid suradnje koji nam je i nama nešto novo bio kad smo krenuli, ali sad smo, ja vjerujem, svi skupa sretni sa rezultatima koje smo dobili. Mi smo sada pokušali na neki način olakšati i roditeljima i djeci da tim liječnika iz Zagreba dođe kod nas da za promjenu, jer uvijek mi roditelji i djeca putujemo za Zagreb i to je dosta teško jer ono dijete pogotovo prekljeta i zimi trebamo sat vremena i više putovanja do Zagreba, znači tamo pregledi, dosta je to bilo teško za djecu. Na ovaj način oni imaju u domaćem okruženju, znači sve te programe se provode kod njih ovdje. Rehabilitacija se odvija u okviru projekta Novi izazovi za djecu s teškoćama u razvoju koji s 1760 eura financira Savez Alpe i Jadran iz 10.750 kuna Koprivničko-križevačka županija. Ovaj iznos dovoljan je za 6 mjeseci provođenja terapije, a uključuje i odlazak djece u Zagreb na specifične pretrage. Latice već planiraju i nastavak projekta. Broj djece se povećava, imamo sve više djece. Dio ćemo osigurati iz humanitarne akcije koju smo imali krajem prošle godine i završili smo ju početkom ove godine. Znači dio sredstava će ići iz te humanitarne akcije, tako da ja se nadam da smo sa tim, da ćemo zaključiti ovu godinu, da će djeca imati kroz cijelu godinu taj rehabilitacijski program. A već početkom iduće godine za roditelje slijedi nova borba za ovaj projekt, jer njihovi mali anđeli zaslužuju najbolju moguću liječničku skrb, upravo onakvu kakvu im pruža ovakav oblik terapije. A u Koprivnici je održana panel rasprava na temu Žene u muškom svijetu.
Nakon prošlogodišnje teme Iskustvo i mladost u ženskom poduzetništvu, Klub poslovnih žena Alfa Dan ženskog poduzetništva ove je godine obilježio konferencijom i panel raspravom na temu Žene u muškom svijetu. Panelistice, uspješne poslovne žene, liječnice, pa čak i jedna svećenica, raspravljale su o tome postoji li uopće granica muškog i ženskog, prepuštaju li žene muškarcima neke poslove ili su spremne ući u potpunosti u njihov svijet. Bilo je riječi i o razvoju te problemima u ženskom poduzetništvu. Problemi ženskog poduzetništva su općenito problemi poduzetništva koji su, znate i sami kod nas, je prvenstveno problem naplate, likvidnosti, nije toliko možda problem nešto napraviti i prodati, ali je teško dobiti novce i onda nastaviti dalje. Kada se govori o ženskom poduzetništvu, nezaobilazno je ime višestruko nagrađivane poduzetnice Bernarde Cecelja. Svoje je poslovno carstvo započela graditi 1998. godine, a svoje bogato iskustvo rado prenosi na ovakvim događanjima. Položaj žena je dano, još uvijek je malo upitan, ja bih to rekla, mada se situacija popravlja, ali što bi ja uvijek poručila i što uvijek poručujem i što mi je cilj, netko tko želi ići u poduzetništvo, konkretno žene, neka se ne boje, trebaju imati cilj, odluku i ustrojiti da se taj cilj ostvari. Prvo mora znati što želi, da li ima uopće osnova da bi se takva želja ispunila i ostvarila i normalno familija i okoliš treba ju dati veliku podršku, to je vrlo, vrlo bitno. Podršku ovom događanju svojim su dolaskom dali i čelnici Koprivničko-križevačke županije i grada Koprivnice. U poduzetništvu su po mom sudu jednako uspješne žene i muškarci. Naravno da možemo razgovarati o tome koga više ima. Naravno da treba podržavati žene u poduzetništvu, prije svega ohrabriti ih da se odluče na taj put, ali je činjenica da one imaju puno više prepreka na tom putu nego muški zbog više razloga, prije svega zbog ipak evidentne veće posvećenosti obiteljskim obvezama nego što je to u muškom svijetu. Još uvijek prevladava svijest da je i politika i gospodarstvo isključivo svijet za muške, iako moram skinuti kapu do poda svima onima koji mijenjaju te granice, koje ruše te neke barijere. A kad pričamo o samoj Koprivnici, gradu Koprivnici, tu mi je sad teško jer sam ja podzastupljen spol, s obzirom da velika većina mojih suradnica su žene, dakle kod nas je to ipak malo drukčije, ali ovo je hvale vrijedna inicijativa, hvale vrijedna akcija i mislim da takvih stvari, takvih edukacija, takvih evenata nam treba još puno, puno više. A 20 koprivničkih poslovnih žena raznih profila i struka svoj su klub Alfa oformile prije nekoliko godina. Nizom aktivnosti koje provode daju do znanja da su prisutne u društvu i da im se svatko može obratiti za savjet i pomoć. Današnju emisiju završavamo s novom investicijom u gospodarstvu. Koprivnički Hartman otvorio je novu proizvodnu liniju koja je omogućila i nova radna mjesta. S time se ujedno opraštam ovo od vas. Hvala vam na pozornosti i doviđenja. Nova proizvodna linija u Hartmanu najveća je investicija u ovom koprivničkom poduzeću od 1999. godine. 24 milijuna kuna uloženo je u prvu takvu liniju u Europi. Riječ je o najmodernijoj opremi i tehnologiji strojeva koju je proizvela ova danska tvrtka. Inače svjetski lider u proizvodnji ekoloških pakiranja za jaja. Ovdje će se raditi proizvodi za tržište jugoistočne Europe. Mi radimo u tvornici i transportno pakiranje i komercijalno pakiranje, to zovemo znači Tracy Retailing. I trenutno radimo, kapacitet nam je oko 90 milijuna transportni i s ovom novom linijom oko 240 komercijalnih, 240 milijuna godišnje komercijalnih. Mislim da ona prvenstveno znači jednu spremnost Hartmana da se širi ovdje, da ulaže ovdje i to je ulaganje povezano sa tržištem jugoistočne Europe za koje smo mi odgovorni, tržište koje raste i time smo dobili podršku ujedno i za našu prodaju i za našu prodajnu poziciju u ovoj cijeloj regiji.
Investicija je otvorila nova radna mjesta, njih 19. Ova je tvrtka u Koprivnici prisutna od 1970. godine, a od 1999. godine dio su grupe Hartmann. Stabilna su tvrtka koja danas zapošljava 190 radnika. Stalno ostvarujemo profitabilnost, sve plaćamo na vrijeme obaveze i naši radnici, to sam vam danas isto tamo rekla, uvijek do 13. u mjesecu dobiju plaću i nikad se u svih ovih godina nije dogodilo da se zakasnilo s isplatama. Novim zapošljavanjem 20 osoba, što je otprilike 10% u ukupnosti same tvrtke, naravno da to znači puno, jer svako novo radno mjesto je zapravo jedan veliki dobitak. Moram naglasiti da nam je izuzetna čast i ponosni smo što imamo dvije danske multinacionalke u našoj Koprivnici. Jedna od njih je Hartmann, koji je doista jedna snažna europska i svjetska kompanija, i oni su doista društveno odgovorna kompanija s kojom imamo kao grad jako dobru suradnju. Proširenjem proizvodnje ujedno je proslavljeno stoljeće rada ove tvrtke, a kako je najavljeno, nova investicija u koprivničkom Hartmannu bit će modernizacija.